Međugorska vidjelica otkrila je da je Gospa rekla: ideš u nebo pune savjesti sa onime što sada imaš. U trenutku smrti svjesni ste odvojenosti tijela i duše. Pogrešno je učiti ljude da se mogu više puta preporoditi, da prelazu različita tijela. Čovjek se rodi samo jednom. Tijelo nastalo iz praha raspada se nakon smrti. Nikad se više ne uživi. Čovjek prima preobraženo tijelo. Vidjelica Marija Pavlović kaže: kroz poruke koje je Gospa dala, rekla je da naš život poput cvijeta. Ovdje smo u prolazu, ali vječni život ne prolazi. I stoga nas ona potiče i traži od nas da više razmišljamo o duhovnom životu, o vječnosti, o raju. Naš život će tad biti vrlo drugačiji. Ako budemo živjeli ovaj život svijesti u vječnosti, i naš odnos prema životu biti će drugačiji. Naš odnos prema životu biti će drugačiji kad pomislimo na život nakon ovoga. I rekla je da ćemo zaista shvatiti da ovaj život prolazi poput cvijeta i da smo na ovom svijetu samo u prolazu do života vječnosti. Vidjelica Marija kaže kako je važno da shvatimo da su pakao raj stvarna mjesta. Vidjelica kaže: kraljica mira želi da mislimo na pakao i čistilište. Rekla je da će naš život biti drukčiji, naš stav prema životu kad se sjetimo života nakon ovoga. Zbog tog nas ona potiče da živimo ovaj kratki život u radosti. Mislimo na svoje spasenje, na spasenje svojih duša. Gospa u veljači 93. kaže: želim da se svaki od vas odluči na promjenu života. Da svaki od vas radi više u crkvi. Ne riječima, ne mislima, nego primjerom. Ne možete reći da ste obraćeni, jer život mora biti svakidašnje obraćenje. Da bi se shvatili što činiti, molite. I Bog će vam dati što konkretno trebate činiti, gdje se trebate mijenjati. U siječnju 91. Gospa kaže: poziva vas na molitvu. Vaša molitva bude molitva za mir. 96. u veljači Gospa kaže: poziva vas na obraćenje. To je najvažnija poruka koju sam ovdje dala. Želim da svaki od vas bude nositelj mojih poruka. Pozivam vas da živite poruke. Ovo je vrijeme milosti. Živite poruke. A Gospa je u ožujku 96. dala poruku za koju je rekla: ovoj poruci želim da razmišljate. Djeco, velika je ljubav Božja. Ne zatvarajte oči. Ne zatvarajte uši dok vam ponavljam: velika je ljubav njegova. Slišite moj poziv i prošnju kao mu upućujem. Svedite svoje srce i napravite u njemu dom Gospodnji. Neka on u njemu prebiva zauvijek. Moje oči, moje srce će biti ovdje kad ne budem više ukazivala. Postupajte u svemu kako vas molim i volim Gospodinu. Ne odbacujte od sebe ime Bože, da ne biste bili odbačeni. Prihvatite moje poruke da biste bili prihvaćeni. Odlučite se, djeco moja. Vrijeme je odluka. Budite pravedna i nevina srca da bih vas dovela vašem ocu. Jer ovo što sam ovdje je velika ljubav njegova. Hvala što ste tu. U ožujku te godine Gospa kaže: pozivam vas da se iznova odlučite ljubiti Boga iznad svega. U ovo vrijeme kad se zbog potrošačkog duha zaboravlja što znači ljubiti i cijeniti prave vrednote. Pozivam vas da svemu u životu stavite Boga na prvo mjesto. Nek vas Satana ne privuče materijalnim stvarima. Izaberite život, a ne smrt duše. Odlučite se na život. Nek se vaš život obnovi obraćenjem koji će vas dovesti u život vječni.